Ja bih sada prepustio riječ, idejno bi se sudio reći i tvorcu ove nezavisne liste, čija ime i nosi, to je gospodin Anto Đapić. Izvolite. Poštovani dragi prijatelji, kandidatkinje i kandidati nezavisne liste Ante Đapića na izborima za Europski parlament, ja vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem što danas nazočimo prvom velikom predstavljanju naše stranke u ovoj izbornoj kampanji za Europski parlament. Kako je gospodin Damir Petkov iznio osnovne naznake našeg programa, meni dopustite nekoliko riječi obrazložiti zbog čega sam se i ja upustio uz potporu vas mladih na našoj listi u ovu veliku političku utakmicu koja je skopčana sa mnogim rizicima, ali da nismo spremni na rizike i na izazove, onda bi svijet uvijek stajao mirno i bio je državotečen. A tako je stanje sa Hrvatskom. Nisam mogao promatrati nakon 25 godina, usudio bih se kazati, totalne putke koje sam se bavio, promatrati što se događa sa Hrvatskom danas, posebno što se događa sa Hrvatskom danas zbog činjenice da je takozvana hrvatska nacionalna desnica u ovom trenutku bezidejna, bez koncepta i koja jednostavno svoju političku budućnost gradi samo na činjenici da je aktualna vlast u Hrvatskoj katastrofalno loša i da zbog toga po već oprobanom receptu sa kampanjom "Ovi su loši, zato birajte nas" pokušava dobiti još jedanput i ove izbore i neke buduće, još važnije, one parlamentarne koje su za godinu dana. Nisam mogao stajati po strani upravo zbog toga što sam čitav svoj politički vijek, on traje punih 25 godina javnog djelovanja, ne govorim o onome prijašnjem, jasno promicao onaj svjetonazor koji se u cijelosti i u potpunosti poklapa u najvećoj mjeri sa onim konzervativnim svjetonazorom koji zastupa pozitivna politička opcija u Europskoj uniji. Vi znate da smo se mi i protivili ulasku Hrvatske u Europsku uniju iz razloga što ona u svojim brojnim elementima, u svojoj strukturi i u svojim institucijama ne predstavlja ono što je bio interes hrvatskog naroda, ali kada smo već u takvom jednom sustavu se našli voljom našeg hrvatskog naroda, onda moramo unutar tih standarda i tih okvira se boriti za što je moguće veću neovisnost Hrvatske države i za što je moguće snažnije artikuliranje i čuvanje hrvatskih nacionalnih interesa. Koji su, o tome govorio gospodin Petkov, ja neću ponavljati, ali ono što u konkretnom smislu možemo jasno naglasiti, to je da ćemo se u Europskom parlamentu zalagati zato da unutarnje potrebe Hrvatske određuju našu vanjsku politiku. Kod nas je 25 godina s izuzetkom Domovinskog rata, dakle do 1995. godine, od Oluje pa novamo, nama su vanjsko-politički ciljevi određivali našu unutarnju politiku i to nas je dovelo u stanje velikog osiromašenja, ne samo materijalnog, nego i duhovnog, i to ono čemu se mi moramo sustavno i dalje suprotstavljati. Uporno, ustrajno, teško je to, naporno je to, jer kada ulazite u kampanju sa sloganom "Srcem za Hrvatsku", onda onaj koji je tako čitav život radio zna što to znači. Najteže je baviti se politikom sa srcem, jer to ima svoju izuzetno visoku cijenu, jer srce podrazumijeva govoriti istinu, zalaga se za ono što zaista osjećate i mislite da je hrvatski nacionalni interes, za razliku od takozvanih pragmatika koji svoju pragmu podižu do razine eklektike gdje je pragma sama sebi cilj. Ja to nisam nikad radio i zbog toga sam iznimno počašćen što je velik dio puno mladih ljudi u čitavoj Hrvatskoj se odlučilo podržati nas na ovim izborima, jer vjeruju u ono što smo radili 20 i nekoliko godina i zbog toga sam uvjeren da ova naša lista, naša stranka ima izvanrednu perspektivu. Ne samo na ovim izborima, nego i na svim budućim izborima, jer jednostavno nakon što smo predvodili pravaško-konzervativni pokret 20 godina, isto tako i sa uspjesima, sa padovima, ali kako je rekao gospodin Petkov, nismo nikad griješili u temeljnim nacionalnim interesima, u temeljnim procjenama, jer se to na kraju pokazalo istinito.
danas mi ponekad djeluje čak gotovo i smiješno kada gledam neku kampanju, neke retorike koje su prije 20 godina izgovorene iz mojih usta. Dakle, puno je ti kripto desničara u Hrvatskoj, lažnih nacionalista, lažnih domoljuba, koji samo u izbornim promidžbama sa nacionalnom retorikom, nažalost, prečesto uspijevaju obmanuti hrvatsku javnost, ili taj dio hrvatske javnosti koji osjeća domoljubne konzervativno i dobivaju izbore kako ih do sada su dobivali. Razlog izlaska na izbore je i taj što je praški pokret koji sam predvodio 20 godina danas razbijen, iskompromitiran i ponižen, i što bi se po prvi put dogodilo da nismo mi izašli na izbore sa svojom listom, da bi takozvane dvije pravaške grupacije otišle su pod skute većih političkih opcija koje su 20 godina nemilosrdno drobile i lomile i Hrvatsku stranku prava, a i mene osobno, jer su znali da upravo taj naš stav srcem za Hrvatsku je njihova najveća opasnost njihovim osobnim ili stranačkim interesima. Pa tako imamo situaciju da Ruža Tomašević ide na listi sa HDZ-om, znajući da će HDZ glasovati za nju, a Danijel Srb boravi činjenicu da Ministarstvo uprave još nije razriješilo spor o stanju Hrvatskoj stranci prava, ide pod skute HDSSB-a koji je učinio sve, ne bili, kako je govorio njihov osnivač Branimir Glavaš, učinio sve da pretvori Hrvatsku stranku prava u prah i pepeo. Dakle, kada su naši izdajnici odlučili na takav svoj potez otići pod skute onih koji su činili sve da Hrvatska stranka prava ne zaživi, ja nisam imao izbora. Ja sam jednostavno morao izaći na izbore i zato zahvaljujem vama, mladima koji ste me podržali, jer držimo da sa jasnim i rezolutnim iznošenjem programa pravašno konzervativno dajemo šansu našim brojnim igračima da imaju mogućnost izbora na ovim izborima koji su pred nama. Inače ga ne bi imali. Dakle, mogli bi glasovati ili za Tomislava Karamarka ili za Vladimira Šiševića, a ovako, ako mogu biti ljuti, ne znam, zbog mojih kadrovskih, ne znam, procjena nekih u prošlosti ili ne znam čega sve, ali ne mogu osporiti činjenicu da u političkom smislu, nacionalnom, svjetonazorskom, nisam nikad kao lider hrvatske desnice zastranio, nego sam apsolutno po svaku cijenu i osobne popularnosti, odnosno nepopularnosti, imidža koji sam imao u hrvatskoj javnosti, zastupao ono što sam smatrao da je istinski srcem za Hrvatsku. Ja zbog toga zahvaljujem vama kandidatima koji ste prepoznali ono zašto se zalažemo, a to su podržavanje kršćanskih, tradicijskih, obiteljskih vrijednosti kao osnove za zdravo i prosperitetno društvo, također i rješenja za gospodarski oporavak, poduzetništvo, poticanje, zapošljavanje itd. Dakle, posebno bih predstavio i naše kandidate koji su ovdje svi osim jedne mlade gospođe dame koja nije mogla doći jer je na službenom putu u Njemačkoj, ali dopustite da ukratko predstavim sve i kako bude koga prozivao da dođe ovdje za nas, da uvjekovječimo ovu situaciju kada smo po prvi put se i preko hrvatskih nacionalnih medija predstavili hrvatskoj javnosti. Dakle, iza mene, prvi do mene na listi je gospodin Damir Petkov, rođen 72. godine, politolog, povjesničar, pedagog, zahvaljujući svojom širokom obrazovanju sukreira i osmišljava politiku naše stranke, koja se zasniva na svjetonazoru, o čemu je i on sam govorio. Gospodin Petkov živi i radi u Švicarskoj. Uspješan je pohvalni čovjek, te aktivno govori 4 strana svjetska jezika. Smatramo da je takav profil osobe, široko obrazovanje, ciljnosnim poznavanjem prilika u Europskoj uniji i Švicarskoj, neprocjenjivo potreba u Europskom parlamentu kao predstavnik Hrvatske. I da njega slijedi Vedran Novokmet, 10-godišnji diplomirani pravnik, vijećnik nezavisne liste Ante Đapića u gradskom vijeću grada Osijeka, osoba koja politički djeluje u svom gradu od rane mladosti i koja će zasigurno u Europskom parlamentu ukazivati na probleme Slavonije i Baranje i zalagati se za njihov oporavak. Četvrti je gospodin Damir Manić iz Zagreba, 68. godište, obrtnik i poduzetnik, otac 3 djece,
U Europskom parlamentu će se zalagati za hrvatske obrtnike i male poduzetnike, jer je na osnovi svog 20-godišnjeg obrtničkog i poduzetničkog staža dobro upoznat sa problemima poduzetnika. Zalagati će se da hrvatski obrtnici dobiju uvjete barem kao obrtnici u Europskoj uniji, jer jačanje malog poduzetništva i obrta dio našeg programa razvoja Hrvatske. Sljedeći na listi je Renata Ravnić-Lifteš, naša draga Zadranka. Renata, izvolite, koja je 29 godina, profesor i sudski tumač engleskog i njemačkog jezika, radi kao voditelj prodaje kampa u Dalmaciji uz promociju hrvatskog turizma, a zalagati će se naravno za potrebe mladih i stvaranje uvjeta da hrvatska mladež ostaje u Hrvatskoj, a ne da su prisiljeni i poticani na iseljavanje u tuđinu. Želimo da Hrvatska bude država u kojoj se dolazi i ostaje, a ne iz koje se odlazi. Zagreb na listi je moja kćerka Marija Đakić, član izbornog stožera, apsolvent Pravnog fakulteta u Zagrebu, a osim rada na političkom polju aktivna je i u mnogim udrugama i u crkvenoj zajednici. Iz Osijeka nam dolazi još jedan kandidat, osmi na listi gospodin Igor Dubnjak. Igor je 86. godište, prvostupnik Ekonomskog fakulteta na smjeru marketinga, osoba zaslužna za dizajn i održavanje naših internetskih stranica, koje svakim danom dobivaju sve više stručnih pohvala i među najposjećenijima su početnim stranicama u Hrvatskoj. Alen Host je 80. godište, oženjen, otac jednog djeteta, poslovanja s ključnim kupcima u velikom trgovačkom društvu, član mnogobrojnih udruga, te idejni začetnik udruge za promicanje hrvatskog športa, dolazi nam iz Rijeke. Predstavnik naše liste u Vukovarsko-srijemskoj županiji, najmlađi je kandidat, 20-godišnji Tin Anđelo, student druge godine fakulteta u Osijeku. Naša predstavnica iz Dalmacije je Tanja Vrčić iz Splitske županije, 20-godišnja diplomirana politologinja iz grada Kaštela. Za kraj sam ostavio Stanju Mišetić. Dakle, rekli smo da ćemo se zalagati. Bićemo konkretni i jasni. Već je Damir u svom izlaganju napomenuo da ćemo se suprotstavljati proširenju Europske unije na način kako se to do sada činilo i radilo, ali ćemo iskoristiti neka iskustva koja smo imali na svojim leđima. Dakle, ono što je prošla Hrvatska kao država, poniženje kroz taj put ulaska u Europsku uniju, u kojoj danas imamo vrlo oštra promišljanja, razmišljanja, smatramo da Europska komisija nadilazi svoje ovlasti, da previše ne zarezuje niti Europski parlament, da pokušavaju progurati one prakse i zakone koje nisu uspjeli u svojim matičnim državama, onda to preko Europske komisije pokušavaju nametnuti ne samo Hrvatskoj državi, nego i ostalim Evropljanima. To ono s čime ćemo se suprotstaviti zajedno sa ostalim konzervativcima Europskog parlamenta. Zalagat ćemo se vrlo jasno i rezolutno pod ulaska Srbije u Europsku. Vrlo jasno. Dakle, bez kondicionala, bez onoga ako, jer smatramo da je gotovo neprihvatljivo i gotovo tragikomično način na koji ogroman broj i hrvatskog medijskog prostora tretira i doživljava današnjeg novog premijera države Srbije, koji je bio najobičniji šegr četničkog vojvode Nikolića i Šešelja, a danas se predstavlja kao neki mladi, tolerantni, sposoban nije zasigurno, putičara na Balkanu, koji se upoznata sa svim ostalim državama, a da istovremeno na najciničniji način odgovara novinarima Hrvatske televizije prigodom pobjede na izborima da nema predstavnika hrvatskog naroda u Srpskoj skupštini, zato što je nas Hrvata malo, jasno presuđujući da su Hrvati iz Srbije protjerani 90. godina i da nas do toga nema dovoljno. Dakle, zalagat ćemo sad da Hrvatska bude građanska država, da su svi građani u Hrvatskoj Hrvati politički, da se mijenja Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, a da eventualna zastupljenost u Hrvatskom parlamentu manjina može biti određena samo isključivo i jedino načelom reciprociteta. Pa ako, na primjer, Hrvatska ima u državi Kosovo, a ima svoga predstavnika hrvatski narod, ima u Kosovskom parlamentu, onda mora biti predstavnik albanskog naroda u Hrvatskom parlamentu. A ako nema predstavnika srpskog
hrvatskog naroda u Srpskoj skupštini, da ih bude po posebnom zakonu lex specialisu i birani srpski predstavnici u Hrvatskom parlamentu. Zbog toga smatramo da svi manjinci u Hrvatskoj, pripadnici manjinskih zajednica, trebaju svoj izbor u Hrvatskom parlamentu tražiti preko postojećih političkih stranaka. Naravno, smatramo da se općenito u vanjskoj politici Hrvatska mora jasno, posebno na području Balkana, odrediti sa puno čvršćim, puno jačim vezama sa državom Kosovo, a ne strepiti od toga kako će na to reagirati Beograd, kao što je u ovom slučaju se ponašaju aktualno državno vodstvo, da je gotovo ispada da se predsjednik Josipović i Vesna Pusić ispričavaju ostalim članicama bivše Jugoslavije što su mi ušli u Europsku uniju, a oni još nisu. Prema tome imamo o čemu zagovarati, imamo o čemu se vrlo jasno rezolutno boriti, imamo program koncizan, jasno predstavljen na našim web stranicama i nadamo se da će u ovoj izbornoj kampanji, imamo još dosta vremena, uspjeti uvjeriti konzervativno biračko tijelo da na ovim izborima da potporu nama, jer ovo što do sada se u izbornoj promidžbi gleda sa pozicije nacionalne desnice, ne bi se praktički ništa. Dakle, nitko od tih blokova i saveza ne govori o tome da što će se zalagati u Europskom parlamentu, nego jednostavno se unutar ovoga političke prostora bore ogorčeno jedni prema drugima, govoreći kako oni ne valjaju, zato birajte nas. Prema tome, ne želeći govoriti o drugima, moramo samo kazati da Savez za Hrvatsku, na primjer, nije Savez za Hrvatsku, to je Savez za regije, što je kontradikciju i nadjekto, to je samo po sebi sučeljeno da regionalna stranka predvodi neki pokret za nacionalnu desnicu, jer oni u svom programu su za ukidanje županija, uvođenje regija, što je potpuno suprotno integralnoj hrvatskoj nacionalnoj poziciji, pa zbog toga je gotovo nevjerojatno da je se bivši naš kolega Danijel Srb, nama nije ništa nevjerojatno kad se radi o njemu, ali je sramotno da se našao u takvom jednoj društvu, odvodeći 3 sveta slova HSP, HSP, dakle, u to društvo, ali upravo zbog toga se nadamo da će na ovim izborima praški birači znati prepoznati što se na hrvatskoj desnici dogodilo i da će upravo zbog toga dati glas nezavisnoj listi Ante Đapića. Dakle, sam naziv nije pretenciozan. Dakle, ja kada sam odlučio registrirati stranku tog imena, želio sam jednostavno na takav način vidjeti kakav je objektivno i ugled i rejting i ono što sam ja radio 25 godina u hrvatskom društvu i mislim da je to izuzetno ispravan model i način da izbori budu što je moguće više personalizirani, osobni, pa da se vidi tko što čini, radi, zagovara, a ne se kriti iza velikih stranaka koje su rezultat brojnih situacija i brojnih odnosa koji su Hrvatskoj vladali 25 godina. I zbog toga mislimo da ova naša lista ima velike šanse i ja još jedanput pozivam sve birače hrvatske desnice da dobro promisle 25. svibnja i da glasom za listu broj 14 za bilo koje kandidata sa te liste daju potporu ovom programu koji držimo da je u ovom trenutku hrvatski čak imperativ. Dakle, mi smo po našoj dubokoj procjeni temeljem iskustva koje imamo ovih 25 godina hrvatske politike najkompletnija politička opcija na hrvatskoj desnici. Nismo zasigurno najbogatija, ali smo zasigurno najvjerodostojnija. Dakle, ona opcija koja 25 godina govori isto, jednako, zagovara one vrijednosti koje su imanentne hrvatskom biću. Evo ja toliko i zahvaljujem na pozornosti.